To je vrijeme ljubavi i mira, sretan bo... O, sovice, stigle ste. Privukla vas je svjetlost u daljini. Što to svijetli tamo u daljini? To je božićna jelka. Stiže nam jedan od najljepših blagdana u godini. To je Božić, naravno. Svi se veselimo Božiću, a mudre glave, vjerujem, sve nestrpljivo očekuju što će dobiti ispod božićne jelke. Što se to čuje? Kakav je to zvuk? Prepoznaješ li ga? Znaš li pjesmu koja počinje tim zvukom? To je pjesma Zvončići. Sigurno je znaš. Slušaj, pleši i pjevaj. Odlično. Ovo je bilo jako veselo. Vjerujem da je zaplesao svaki dio tijela, a glas se orio pjevajući zvončiće. Odmorimo se malo uz igru. Pogodimo pojam u nastavku. Prvo nam dolazi slovo A. Slovo A nalazi se na kraju prve i na kraju druge riječi. Pomaže li nam to? Pa još ne. Hajmo po novo slovo. Slovo I nalazi se samo u drugoj riječi. Ja još uvijek ne mogu. A vaše mudre glave? Možda je netko već i pogodio, no evo novog slova. Slovo O nalazi se i u prvoj i u drugoj riječi. Sada je već lakše. Sigurno vas ima koji ste već pogodili novi pojam. Al pokušajmo s još jednim slovom. Sada je sve kristalno jasno. Nakon jednog od najljepšeg blagdana u godini, dolazi nam i jedan praznik. To je nova godina. Bravo! Pogodili ste. Nova nam godina stiže po završetku posljednjeg dana u godini. To se događa noću, kada je nebo osuto zvijezdama. U ponoć, na kraju godine, osim zvijezda, na nebu će zasvijetliti još nešto. Znaš li što je to? To je vatromet. Pogledaj u koliko boja će zasvijetliti vatromet. Od čega se on sastoji?
to su crte i točke različitih boja. Voliš li diva? Napravi čestitku kojom ćeš čestitati novu godinu. Nacrtaj šareni vatromet. U crtanju se koristi točkama i crtama. Neka svaka boja vatrometa prikazuje jednu novogodišnju želju. Prije nego zakoračiš u zimske praznike, želimo ti sretan Božić i sretnu novu godinu. Neka bude zdrava, zabavna, znatiželjna i mudra.